Usput, to vam je jedan način kako ćete si produžiti život. Kad radite neku akciju i čini vam se da je prošlo 15 minuta, prošlo je 3 sata. Ostarili ste 15 minuta. Niste ostarili 3 sata. Jer mi, moje naše civilizacije, još uvijek imamo tu suludu ideju da naše tijelo generira našu svijest. Ali nije. Svijest generira tijelo. Svijest je primarna. Energija je primarna. Tvoje tijelo se nalazi u balonu tvoje svijesti. Ona je dio tvog većeg bića. Znači, tvoje objektivno vrijeme, tvoje pravo vrijeme je zapravo sadržano u tvojoj percepciji vremena. Vrijedi i obrat. Kad ste pod velikim stresom i onda vam 5 minuta izgleda kao vječnost, radite upravo suprotno. Ako vam 5 minuta izgleda kao 2 sata, ostarili ste 2 sata. I zato ljudi koji su pod stresom i kojima je teško u životu, brže stare, ste to primijetili. Ponekad čak i radikalno zna se ljudima desiti da osjede preko noći. Ako ste stvarno pod nekakvim ozbiljnim stresom, za vas vrijeme ide toliko sporo, odnosno vaše objektivno spiritualno vrijeme je puno duže od onog što pokazuju ukazaljke na satu, možete ostati 20 godina u jednu noć. I to se događa. Tako da, to je puno, puno više od same želim biti sretniji na poslu.